Danas je gradonačelnik Zvonimir Novosel sa svojim zamjenicima posjetio prvu rođenu bebu na području grada Jastrebarskog. Posjetili smo u Gucima, Draganičkim, obitelj Golub gdje se rodila mala Petra i to 2. siječnja 2017. godine. Teška 3,270, duga 50 cm. Pa ona samo spava i jede, niti ne zna se za nju. 2003. godine, znači evo ulazimo praktički u 14 godina provođenja te mjere. Kroz tu mjeru smo isplatili roditeljima iz gradskog proračuna sad već gotovo 5,5 miliona kuna. I ove godine približavamo se 2000. rođenoj bebi, znači preko 1900 zahtjeva je obrađeno i isplaćeno, tako da želim vjerovati da ćemo ove godine posjetiti 2000. bebu. 2500 kuna za prvu i drugu rođenu bebu, a 6500 za treću i svaku sljedeću. Ali vjerujem da su ove pomoći roditeljima ipak pomoć u onim prvim danima rođenja djeteta. A svaka kuna je uvijek dobro došla, pogotovo kad su djeca u pitanju, njima uvijek nešto treba. Ove neke kategorije unatoč uštedama ipak ne diramo, znači bebe, umirovljenike, djecu, mlade, sve one kategorije stanovništva u koje zapravo jedno društvo treba ulagati. Osim ove jednokratne pomoći za novorođene bebe, naravno da imamo i dječji vrtić kao predškolsku ustanovu u kojoj grad Jastrebarsko zapravo sa gotovo 30% ukupnog proračuna sudjeluje da bi taj vrtić pružao standard djeci i roditeljima. Oko 8,5 miliona kuna godišnje grad izdvaja za funkcioniranje dječjeg vrtića. Nakon toga u ovom procesu osnovnog školstva i osnovnog obrazovanja kroz subvenciju nabavke udžbenika, kroz sufinanciranje školske kuhinje, kasnije kroz subvenciju prijevoza učenika srednjoškolaca, kroz stipendiranje i niz drugih još aktivnosti izravno i neizravno vezanih uz obrazovanje i kroz ljetne i zimske igraonice, znači projekte za djecu i mlade, za njihovo slobodno vrijeme, edukacije, dodatno obrazovanje i sl. Puno hvala svima što su došli, što su nam pomogli.